Rukometaši Nexa su u vrlo zanimljivoj utakmici pobijedili Zagreb 26-23 te osigurali još barem dvije utakmice u borbi za naslov prvaka Hrvatske. U sjajnoj atmosferi u Našicama domaći su odigrali perfektno prvo poluvrijeme nakon kojeg su vodili 17-11. Zagrebčani su u nastavku uporno hvatali za ostatak, nekoliko puta došli su na samo gol minusa, ali nisu uspjeli izbjeći prvi poraz u sezoni. Odličan je u završnici utakmice bio vratar domaćih Radovanović, zaključao je vrata u posljednjih 5 minuta pa su Našičani mogli proslaviti veliku pobjedu. Najbolji strelac Nexa bio je Marin Jelinica, 6 golova, Radovanović je imao 7 obrana, kod Zagreba je Miloš Kos postigao 6 golova, vratar Panjtar imao je 11 obrana. Jako smo težak period imali zbog ovog poraza od Sesveta. Digli smo se, išli smo na sve ili ništa i obično kad tako idemo onda bude ovako, to je jedna reakcija normalna po meni. Zagreb je isto fantastično odigrao drugo poluvrijeme, njihov golman je stvarno fantastično branio, ali mojim momcima stvarno moram da skinem kapu kako su se borili, kako su ginuli. Nakon onog šokantnog poraza u četvrtfinalu od Sesveta, stvarno nismo znali šta je, di je zapelo, bili smo u šoku, ali evo, probali smo zaboraviti to koliko je god moguće, evo, dobro je ispalo, mislim da je skupili smo snage, energiju što je najbitnije i evo fantastičnom publikom dobili ovu utakmicu. Čestitke domaćinu, mislim da su napravili jednu razliku nekako euforiji. Mi nismo odigrali na početku kakav je bio dogovor, jurcali smo bez veze, napravili smo 3-4 tehničke pogreške, protivnik nam je odmah to poentirao u neke lagane golove, napravili su razliku. Malo se unijela nervoza kod nas. Čestitak domaćinu prvo prije svega na jednoj odlično pripremljenoj utakmici i na zasluženoj pobjedi. Mi pogotovo u prvom vremenu nismo bili, mi nismo dobro izgledali baš na terenu. Imali smo puno u početku utakmice sami, puno tehničkih grešaka i na kraju gubili su dosta razlike u prvom poluvremenu. U početkom drugog i sredinom drugog poluvremena uspjeli smo prići na jedan gol za ostatka i malo je nedostajalo te sportske sreće i kad se lomila utakmica isto nismo iskoristili. Omjer PPD-a Zagreb i Nexe sada je 1-1 i nastavlja se borba u Ligi za prvaka za državni naslov. Nova se utakmica igra u srijedu u Zagrebu o 20 sati, a podsjećamo, novi prvak postaće momčad koja prva osvoji 6 bodova. Sada su obje ekipe na 2 boda. Stoga svakako kako god utakmica u srijedu završi, igrat će se još jedna u Našicama. Poslije nje i ljubitelji ovoga sporta moći će opet uživati u vrhunskom rukometnom spektaklu.